pomoć ili poboljšanje. Naime, stanovnici posebno padinskih dijelova grada, vi to znate bolje nego ja, se žale na loš gradski prijevoz, kombi prijevoz. Na koji način vi planirate to da realizirate? Dakle, da li je to jedan od ciljeva vaše stranke? U redu, hvala vam na tom postavljenom pitanju. Naime, naša stranka već nekih možda i godinu dana zagovara za rješavanje problema minibuskog prijevoza u općini Stari Grad. Opet se vraćamo na problem nadležnosti, to je u nadležnosti kantona Sarajevo, nažalost. Međutim, postoje tri moguća scenarija kako riješiti taj problem. Ja sam ovdje upravo da govorimo o tim rješavanjima problema, ne samo da navodimo te probleme taksativno. Jedan od rješenja problema je zapravo da općina Stari Grad kupi određena minibuska vozila, da registruje firmu koja će raditi na prostoru općine Stari Grad i da stavi na raspolaganje ta minibuska vozila. Drugi je da kupimo minibuska vozila za grad. Ja ovo sve govorim uz saradnju sa kantonalnim ministarstvom. Da se odmah ogradim od toga, jer sam prvobitno rekao da je to kantonalna nadležnost, naravno. Drugi moguće rješenje ovog problema je da kupimo minibuska vozila i da dadnemo na korištenje Grasu i da na neki način Gras pod određenim ugovorima može samo koristiti minibuska vozila na prostoru općine Stari Grad. I treći način je da omogućimo uz saradnju kantonalnog ministarstva da omogućimo konkurentima da uđu na tržište, jer zapravo nama je najbitnije da dođemo do rješenja, jer je krajnje vrijeme da se pronađe to rješenje. Ja sam naveo tri primjera. Mislim da ukoliko se sjedne ozbiljno i porazgovara sa kantonalnim ministrima, sa predsjednicima Grasa i konkurentskih firmi, da možemo doći do nekog rješenja. I to je definitivno nešto za što ću se zalagati u narednom periodu, ukoliko birači prepoznaju meni kao mogućeg budućeg načelnika općine Stari Grad.